Ej, lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor. U ovoj emisiji pokušat ću ti dočarati kako matrica djeluje na linearne operatore. Dakle, kako taj linearni operator koji je zadan matricom, kako on preoblikuje one inpute u outpute. Pokazat ću to ovdje jednostavno dvije dimenzije sa matricama dimenzije 2. Dakle, i evo ovdje imaš postavljenu matricu M, možeš vidjeti u GeoGebri, inače poveznica na ovaj GeoGebra applet, na ovu GeoGebra stranicu, dostupna je dolje ispod u opisu emisije. I sad ćeš vidjeti što se događa sa odabranim točkama u ravnini koje čine ovaj pravokutnik kada na njih djelujem sa ovom matricom. Dakle, ova matrica množi svaki od ovih vektora. Vidiš, matrica je 2 puta 2. Kad pomnožim ovu točku, ovaj vektor A, dobijem novu točku. Ja ću sad uz ovaj tu kvadrat, ovdje crveni, određen sa ishodištem sa točkama A, B i C, prikazati rezultate. Što dobijem kad pomnožim ishodište, matricu sa ishodištem, matricu sa A, matricu sa B i matricu sa C? Evo ovdje vidiš, rezultat je kvadrat za ovakvu matricu 2, 2. Vidiš, kvadrat je duplo veći. Što bi se dogodilo kad bi ovdje stavio umjesto jedne dvice, na primjer, tricu? Vidiš, sad u x smjeru imamo tri put, zapravo šir taj kvadrat polazni. Kad bi stavio jedinicu, evo sad ćemo ovdje staviti jedinicu. Vidiš, sad u y smjeru smo se sveli na visinu 1, kao što je bila. Dakle, tamo gdje imam jedinicu na dijagonali, tu se ne mijenja visina niti širina. Jedinice, sve ostaje po starom. Dakle, ova dvica ovdje na prvom mjestu, ili trica, taj broj koji tu imam, pokazuje mi koliko je širenje nekako u tom x smjeru. A pitanje je sad što se događa kada promijenim ove preostale brojeve, ove brojeve na sporednoj dijagonali matrice. Ajmo pogledati. Evo sad ću ovdje gore, ovaj gornji desni dio matrice, ovdje ću staviti nekakav broj. Stavit ću za početak jedinicu. Da vidimo što će se dogoditi sa ovim oblikom. Plavi oblik se sad nakosio. Dakle, ovi dijagonalni element 3, 2, oni pokazuju koliko mi je širenje u tim smjerovima. Prvom smjeru i drugom smjeru, x smjeru i y smjeru. A ovaj element ovdje sa strane gore, on mi pokazuje koliko je smicanje. Ovaj pomak se zove smicanje na neki način. Vidiš, sve pada na neki način više desno. I sad, što više povećavam ovaj ovdje broj, recimo ako bi tu stavio 5, evo ga, vidiš, sve se nekako za 5 desno nagnulo. Da vidimo što će se dogoditi ako vratim na 0 i promijenim onaj drugi broj dolje lijevo. Sada ću tu staviti 1. Aha, dakle, sad je smicanje u smjeru gore-dolje. I pogledaj sad, mijenjajući taj broj možeš smicati ili prema gore ili prema dolje. Na primjer, ja ću ovdje sad staviti minus 2. Vidiš, sad je smicanje prema dolje desno. I onda sad, ako stavim i jedan i drugi, ovaj unos na sporednoj dijagonali, ovako, vidiš kako mi se nekako transformirao ovaj prvi crveni kvadrat, tako da on poviše raširen u nekim smjerovima i još smaknut u nekim smjerovima. A sada ću ti pokazati kako s pomoć ovih matričnih operatora, s pomoć ovih linearnih operatora, možeš dobiti i rotaciju. Pogledaj, ja ću ovdje staviti ovako. Uzet ću ovdje posebne unose koji se sastoje od kosinusa jednog kuta. Ja ću staviti kut pi četvrtina, to je znači 45 stupnjeva, i koristit ću sinuse, baš na ovaj poseban način. Evo, pogledaj što se dogodilo. Naš kvadrat se rotirao za 45 stupnjeva. Ako bih umjesto pi četvrtina stavio 3 pi četvrtina, evo vidiš, sve je rotirano za 135 stupnjeva. Dakle, na kraju da ponovim.
Promjenama ovih koeficijenata u matrici, kad matrica djeluje na elemente u ravnini, na te vektore, događaju mi se različite promjene. Mogu se razvlačiti na neki način ti objekti, posebno u smjerovima x i y, to kontroliraju ove unosi na glavnoj dijagonali, mogu imati smicanje, dakle mogu imati razvlačenje različito gore i dolje, lijevo i desno, i uz ponekad mogu čak dobiti i rotaciju, ako odaberem na nekakav lijepi način ove ovdje koeficijente. Toliko ova emisija, ovdje na povezanom ekranu možeš vidjeti na primjer temu ovog sličnog, samo u tri dimenzije. Lijep pozdrav!